U nedjelju 3. rujna Zadar je ugostio 4. turnir Adriatic Tekbol League, koji je prvi put održan u ovom gradu, okupivši najbolje tekbol igrače iz regije. Na atraktivnoj lokaciji uz crkvu Svetog Donata, ekipa Liman iz Novog Sada potvrdila je svoju dominaciju. Nikola Mitro i Bogdan Marojević, inače svjetski prvaci, su već 4. put zaredom osvojili ATL turnir, pobjedivši u finalu ekipu Kurjaci iz Podgorice rezultatom 2-0 u setovima. Što se tiče samog turnira, bio je izuzetno dobro organizovan. Zahvalnosti gradu Zadru, organizatorima ovdje iz Zadru i kompletnoj organizaciji Jadranske lige što su još jednom napravili ovako divan događaj koji znači svim tekbol igračima iz regiona. Mislim da je kvalitet napredan iz turnira u turnir. Ok, mi jesmo osvojili, ali ovdje smo apsolutni favoriti. I nekako normalno je bilo da se to desi, ali generalno mislimo da je ovo jedna divna stvar za tekbol, osjećamo se dobro i sjajno nastavljamo u nekom ritmu. Turnir u Zadru okupio je 16 ekipa iz 5 zemalja regije. Pored Hrvatske, na turniru su sudjelovale ekipe iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Sjeverne Makedonije i Srbije. A posebno je zadovoljstvo izazvalo sudjelovanje 8 hrvatskih ekipa, što potvrđuje rast popularnosti tekbola diljem Hrvatske. Evo, moram kao predstavnik Hrvatskog tekbol saveza reći da sam iznimno zadovoljan sa današnjim turnirom gdje smo pokazali Hrvatski tekbol savez iznimno raste. Imali smo 8 ekipa iz različitih dijelova Hrvatske, uz još 8 međunarodnih ekipa. Hrvatski tekbol savez je pokazao dobar organizator i suorganizator zajedno sa čelnim ljudima Adriatic Tekbol lige, prvenstveno tu imenati gospodina Milorada Škulovića, predsjednika naše lige, kojem ovim putem također zahvaljujem na velikom doprinosu i na podršci svoje koje smo imali u smislu logistike, znanja, know-howa i ostalo. Također, ovaj event ne bi bio niti moguć bez naših sponzora i grada Zadra, gospodina Dupića, gradonačelnika, koji nam je odobrio da održimo event na ovakvom prekrasnom lokaciji kao što je forum pored crkve Svetog Donata u Zadru. Također, gospodinu Šaravanji, direktoru marketinga u Wiener osiguranju, te gospodinu Samedu Hadžijaganoviću, generalnom direktoru, predsjednik uprave Admirala i Admiral Beta u Hrvatskoj. Na turniru su sudjelovali i hrvatski reprezentativci Dario Batalo i Filip Bungić s iskustvom sudjelovanja na velikim međunarodnim turnirima kao što su European Tekbol Tour u Budimpešti, Podgorici i Madridu te europskim igrama u Krakovu. Hvala, velike pohvale organizatoru za ovako predivan događaj u samom centru Zadra. Velika mi je čast mojim kolegama i vama nastupati. Jako sam zadovoljan što je došao to veliki broj ekipa iz Hrvatske. Nadam se da će još ovako neki zbivanje biti u Hrvatskoj. Priča Adriatic Tekbol lige za 2023. godinu još nije završena. Nakon Bara, Sarajeva, Zlatibora i Zadra, posljednja stanica ljetne turneje bit će Skoplje, koje će biti domaćin Tekbol spektakla 23. rujna.